Indonezija. Zemlja bajkovitih krajolika, dobrih ljudi i egzotičnih plaža. Ivan je ostao iznenađen. Što su dalje plovili, svijet mu je bio ljepši. Iskrcali su se na jedan od mnogobrojnih njezinih otoka. Unajmili su terenska vozila, natrpali ih opremom i odvezli se do jedne posebne plaže. Tamo su se trebali naći s još nekim Indrinim ljudima. Skriveni raj bijelog pijeska s jednim od najvećih valova uopće bio je tajno skrovište za Indru i njegove prijatelje. Nedaleko od te plaže, u gustoj šumi, živjela je skupina domorodaca. Cijelo se pleme okupilo i došlo pozdraviti Indru. Iz nekog razloga voljeli su tog čovjeka. Možda zato što je dobro znao govoriti njihov jezik, ili on bio jedini stranac kojeg su poznavali. Rekli su mu da su neki njegovi prijatelji već tjednima tu i da čekaju vjetar ispod velikog stabla. Veliko stablo isto je kao i ono u Indiji, gdje su Vaju i Apsara tražili Indru prvi put. Domorodci ga štuju kao božanstvo i vjeruju da kad netko umre, njegova duša ode na to stablo i tamo čeka da se ponovno inkarnira. Indrini su prijatelji sjedili u miru ispod njegovih grana, te čekali svog učitelja. Znali su da dolazi. Bilo im je drago vidjeti da Indra i Varuna dovode još nekoga sa sobom. Malo su se svi zajedno družili, a zatim su po običaju Indra i Varuna negdje nestali. Vaju je upoznao ostatak ekipe. Agni, majstor vatre, i Pritvi, njegova partnerica, te Šamal, kajter, i Vili, wave surfer. Svi su mu na prvi pogled izgledali jako zanimljivo, a vjerojatno i on njima, jer su ga odmah ispitali neke stvari. Ispričao im je ukratko svoju avanturu. Kako je kao ribar otišao u Indiju i postao windsurfer, te kako je upoznao Apsaru, Indru, Varunu i Ahua. Svi su naravno poznavali i Ahua i Apsaru i bilo im je drago čuti da su oboje dobro. Pritvi mu je rekla da bi i Apsara trebala uskoro doći, jer će za nadolazeći pun mjesec ovdje biti velika fešta. Vaju je zadrhtao od uzbuđenja. Nije mu ni na kraj pameti bilo da bi ovdje mogao sresti Apsaru. Zatim se Pritvi raspričala o tome kako ona i Agni već dugi niz godina putuju po svijetu i žive nomadskim životom. Oni su ulični umjetnici, te izvode svoj nastup na trgovima, ulicama gradova ili na raznim festivalima. Oboje sviraju bubnjeve i vrte vatru. Jednom su na takvom festivalu upoznali Indru dok je svirao bubanj s nekim Afrikancima. Kad su ga čuli kako svira, shvatili su da se radi o nekom posebnom liku. Vaju se iznenadio da njegov učitelj zna i bubnjati, no kako mu je Pritvi ispričala, zna on i mnogo više od toga. Indra im je pokazao ritmove vatre i vjetra. Osim toga, naučio ih je slušati. Zvučalo mu je malo smiješno da netko nekoga uči slušati, ali zatim mu je Pritvi razjasnila da je moć slušanja tajna besprijekornog sviranja. Naučio ih je kako da upadnu u trans dok sviraju bubnjeve. I od tada se nerijetko dogodilo da su i ljudi koji su pratili njihov nastup također ulazili u trans. Objasnio je im da ako sviraju besprijekoran ritam, natjeraju ljude da na moment iskuse sadašnji trenutak. Dok je Pritvi pričala o ritmu bubnjeva, grane velikog stabla su se zanjihale. Agni se brzo popeo na veliko stablo s kojeg je imao pogled na more i valove, te veselo izjavio: "Digao se vjetar!" U tom trenutku pojavio se Indra koji je, unatoč tome što im je bio učitelj, rijetko družio se s njima. Uvijek bi nestao negdje i pojavio se zajedno s vjetrom. "Idemo!" veselo je naredio prvi odlazak na valove. Svi su odjurili u svoje improvizirane kućice od bambusa da uzmu daske i jedra. Snažan, prodoran zvuk ogromnih valova što se priljevaju
punio ih je euforijom dok su se spuštali stazicom kroz šumu. Izašli su na plažu kao pravi ratnici. Vaju je prvi puta vidio tako velike valove i prestrašio se kao dijete kada prvi puta vidi slona. Na nekim su mjestima valovi dosezali visinu kuća, ali nije to bio njegov jedini izazov tog dana. Istodobno su mu se počele vrtiti misli po glavi da bi mogao ubrzo sresti Apsaru, te je u more ušao razmišljajući o njoj. No ovi su valovi zahtijevali potpunu predanost i on je to znao. S plaže su izgledali jako veliki, ali tek kada je došao do njih, shvatio je da su ogromni. Svaki je bio dvostruko veći od njegova jedra. Kad je probao uletjeti u jedan od njih, učinilo mu se kao da se penje na neku planinu velikom brzinom koja lomi sve ispred sebe. Pao je već pod prvi val koji je htio odvoziti i jedva preživio. Osjećaj koji je doživio kada ga je val prelio jest kao da se cijeli olimpijski bazen srušio na njega. Pjena i vrtloženje vode otežavali su mu da ispliva na površinu. Kada je napokon došao do zraka, čuo je drugi val kako mu se približava. Zvuk koji ti valovi proizvode dok se lome, odnosno preljevaju, zaista je zastrašujući kada si blizu njih. Brzo je uhvatio dasku dok mu nije pobjegla. I taman kada je htio dignuti jedro, drugi ga je val poklopio. To se ponovilo još nekoliko puta i na kraju se jedva uspio izvući i doplivati do obale. Toliko se nagutao mora da mu je bilo zlo, te je mislio kako će se ugušiti. More mu je izbacilo i njegovu opremu, ali ne u jednom komadu. Razbilo mu je jedro i jarbo, no to ga nije previše brinulo. Bio je sretan što je ostao živ. Iako je imao rezervno jedro, nije se usudio iznova otići u more. Jednostavno se uplašio. Sjeo je pored svoje daske i promatrao ostale kako se ludo voze. Izgledali su kao male igračke na velikim divovskim valovima. Dok je promatrao tu scenu, pomislio je da možda još nije spreman za takve uvjete. Indra je izašao da vidi što je s njim. Što se dogodilo? Pao sam pod veliki val. Jedva ostao živ i slomio jedro. To se događa i najboljima. Vjerojatno nisi bio dovoljno skoncentriran. Istina je, priznao je Vaju. Razmišljao sam o nečemu drugome. Ne smiješ si dopustiti da te nešto opterećuje dok ideš voziti velike valove. Moraš biti sada i ovdje. Ajde, uzmi drugo jedro i probaj ponovo. Hrabrio ga je učitelj. Nisam siguran da sam spreman, rekao je Vaju svom učitelju, te ga upitao. Kako da znam jesam li uopće sposoban voziti na takvim valovima? Ako nisi siguran, to znači da si možda fizički spreman, ali psihički definitivno nisi. U tom slučaju ostani na plaži i čekaj da budeš spreman. A kako ću to znati kada će to biti? Upotrijebi svoju intuiciju, rekao mu je Indra. Kako? Pitao je Vaju malo iz očaja. Kako da to učinim? Intuicija je govor vjetra. Slušaj vjetar. On će znati jesi li spreman. On će ti reći. Dokazao si da si windsurfer s karakterom, a vjetar takvima uvijek pokaže put. Nauči ga slušati i postati ćeš pravi ratnik vjetra. Samo windsurfer s karakterom koji se naoruža razumijevanjem i poštovanjem te nauči slušati vjetar postane pravi ratnik. Samo pravi ratnik može jednoga dana vidjeti vjetar.
Ratnici znaju da kojim god putem otišli, što god učinili, ne mogu pogriješiti. I zato se oni služe intuicijom. Inače bi kroz život prolazili kao luđaci. Oni vjeruju svojoj intuiciji i dopuštaju da ih ona vodi. Tako oni odlučuju o svojim akcijama. Rekavši mu te stvari, odjurio je u valove. Idućih nekoliko dana vjetar je bio lagan, odnosno nedovoljan za vožnju po velikim valovima. Ujutro su svi zajedno vježbali jogu i meditirali, a zatim trčali po plaži, plivali u moru i ronili na dah. Radili su razne vježbe za stjecanje fizičke i psihičke snage. Popodne bi svako radio svoj posao. Vaju je ponekad šetao šumom sa Pritvi. Ona je dobro poznavala šumu i njene tajne. Hodali bi bosi, penjali se na stabla i tražili biljke od kojih se mogu napraviti čajevi. Pritvi ga je učila o šumi, životinjama i raznim biljkama. Naučila ga je kako da pronađe životinje uz pomoć vjetra. Toliko je voljela prirodu i tako se dobro snalazila u šumi da mu je bilo teško povjerovati u neke stvari koje je vidio. Točno je znala gdje se skriva koja životinja i kako postupati s njom. A ta divlja šumska stvorenja iz nekog su joj razloga da puštala da im se približi. Gotovo je bilo sigurno da nekako komunicira sa njima. Moraš ih iznenaditi da bi ih vidio, Objašnjavala je. a to ćeš postići tako da se uvijek krećeš suprotno od vjetra. Jednom je iznenada stala i opreznim se pogledom osvrnula oko sebe. Vaju se ukopao na mjestu jer je posumnjao da je osjetila miris neke životinje. Prstom mu je signalizirala da šuti. Mislim da nas vreba tigar. Šapnula mu je tihim glasom i naredila mu da se ne miče. Zaledio se od straha i ne da se nije mrdnuo s mjesta, nego nije mogao niti disati koliko se ukočio. Pritvi ga je malo promatrala, a zatim se nasmijala i rekla mu da se šali, jer na ovim otocima već odavno nema tigrova. Uzdahnuo je Vaju. Skoro se srušio od straha i olakšanja koje je doživio. Njemu se ta šala nije nimalo svidjela. Ali zbog toga su se ostali još više smijali kada je navečer prepričavao svoj doživljaj. Sve mu je više bilo jasno kako je jedini u ovoj luđačkoj ekipi koji je pun strahova. Najgore mu je bilo što je kasnije doznao od domorodaca kako u ovoj šumi još uvijek živi nekoliko tigrova. Unatoč tome, on se i dalje šetao šumom s Pritvi, jer je znao da je pored nje siguran. Htio se suočiti sa svojim strahovima. S njom se osjećao jako dobro, kao da ih veže neka čudna veza. I Pritvi je to naravno osjetila, te je dosta vremena provodila u njegovom društvu. Navečer bi se svi okupili oko velikog stabla, pričali priče i zabavljali se. Šamal je nekoć bio windsurfer, ali je kasnije prešao na kitesurf. Kako Vaju nije znao što je kitesurf, objašnjavao mu je kako je to vrlo slično, samo što umjesto jedra ima ono jedno krilo što liči na padobran. Sutradan mu ga je pokazao. Krilo se nalazi visoko iznad njega, kao dječji zmaj, te ga vuče pomoću vjetra. Baš kao i jedro windsurfera. Kaže da razlog prelaska na kitesurf leži u tome što ova oprema stane u jedan ruksak. A daska je jako mala pa je jednostavno putovati s njom. No kad je sindrom, uvijek mu je draži windsurf. Zatim se sjetio da je jednom upoznao neke windsurfere iz sjevernog dijela Jadrana, odnosno mjesta odakle je Vaju, koji su bili opčinjeni vjetrom. Pričali su mu kako je jak vjetar na Jadranu rijedak i nikad nisu znali kada će se pojaviti. Stoga su oni svoj život podredili tome da u bilo kojem trenutku, ako zapuše, mogu ostaviti sve svoje obaveze i odjuriti na plažu. Tako su živjeli prateći vremensku prognozu svaki dan i nadajući se nekoj oluji. Bila je to neka zanimljiva ekipa, kao nekakvo pleme. Vaju se iznenadio da postoje windsurferi u kraju odakle je on.
Vjerojatno ih nikada nije vidio, jer kada oni izađu na more, ribari moraju na kopno. Bilo mu je drago čuti o njima. Pomislio je da bi, kad se vrati kući, mogao nastaviti ribariti, a kad dođe koja oluja, mogao bi se pridružiti tim windsurferima. Ali ti kao ribar sigurno poznaješ vjetrove na Jadranu? Upitao ga je Šamal. Da, poznajem ih. Naravno, svaki ih ribar poznaje. Pa pričaj nam malo o tim vjetrovima. Rekla je Pritvi. Priča se da je hrvatska obala predivna, s mnogo malih zanimljivih otoka. Ali što je s vjetrovima? Malo se zamislio da se prisjeti. Da, obala jest posebna, ali i vjetrovi također. Postoje mnogi i svi su jako zanimljivi. Nikad ne znaš koji slijedi, pa je tema o prognozi vremena dio svakidašnjice ljudi koji žive pored mora. Uglavnom, ako sam dobro izbrojio, na Jadranu postoji 9 vjetrova, plus ljetne kratke oluje koje nazivamo nevere. Svaki vjetar ima svoje ime i karakteristike. Nasmijao se Vaju, jer je prvi put razmišljao o njima kao o živim bićima. Svi su se približili da čuju nešto o tim vjetrovima, kao da su gladni takvih priča. Od njih 9 izbrojio bi ih 2 kao najvažnija i najpopularnija vjetra, a to su Jugo i Bura. To govorim za sjeverni Jadran, jer na južnome ima jakog maestrala. Bura je hladan i snažan vjetar koji puše sa kopna. Ponekad je toliko jaka da ruši čitava stabla i prevrće kamione na cesti. Nepredvidljiva je i opasna, jer stvara snažne udare, odnosno refule, kako ih mi nazivamo. Surfanje po njoj moglo bi biti opasno. Jugo bi vjerojatno bilo najbolje za windsurf. Puše s juga, odnosno s mora na kopno. Stvara velike valove i traje ponekad i više od tjedan dana. Zato ga ribari i ne vole. Nasmijao se bivši ribar. A potom i ostali. Jugo počinje lagano, a svakim danom puše sve jače, tako da zadnja 3 dana zna biti čak i olujno. Najbolje je što često na kraju okrene na Garbin, koji puše sa jugozapada i stvara ogromne valove. Ako kojim slučajem nakon Garbina zapuše pulenac sa zapada, tada valovi dostižu svoj vrhunac. Jugo puše danima, ali pulenat svega nekoliko sati. Dovoljno, prokomentirao je Šamal. Svi su o Jugu slušali širom otvorenih očiju. A zatim je Vaju pitao gdje su najsnažniji vjetrovi na svijetu. O, snažnih vjetrova ima svugdje po svijetu, zamislio se Šamal. Ali ako bih morao izdvojiti jako popularna mjesta za windsurfere, to su Kanarski otoci, Kapverdski otoci, Grčki otoci, obala Južne Afrike, sjeverna obala Južne Amerike, zapadna obala Australije i naravno Havaji. Otok Maui na Havajima vjerojatno je najbolje mjesto uopće. Dobrih mjesta ima diljem svih oceana i mora, ali su svi nekako jako nepristupačni i možda neotkriveni. Nisi spomenuo Indoneziju, primijetio je Vaju, zato što Indonezija nema jake vjetrove, odnosno vrlo su rijetki. No mi dođemo tu samo kada znamo da će i Indra doći, jer samo tada smo sigurni da će biti i vjetra. Svi su se nasmijali, jer je u njegovoj šali bilo dosta istine. Tamo gdje je Indra, ako nema prirodnog jakog vjetra, budi siguran da će doći koja oluja. Mi smo lovci na oluje. Tako su nas prozvali domoroci. Ali zato Indonezija ima velike valove i predobre ljude. Osim toga, to nam je usput ako idemo u Australiju ili na Filipine. A što je sa Filipinima? Sjetio se Vaju da mu je Ahu govorio o nekakvim tajfunima. Filipini su slični Indoneziji. Sjajni ljudi, prekrasna priroda. Čak ima i nešto vjetra. Ali tajna Filipina su tajfuni. Oluje koje su toliko snažne da se više i ne zovu oluje, nego tajfuni. Kada tajfun s Tihog oceana dođe na obale Filipina, napravi divovske valove kakve ne možeš niti sanjati. To su najsnažniji vjetrovi na zemaljskoj kugli i rijetki se ratnici vjetra usuđuju voziti u takvim uvjetima. Svatko je na svoj način utonuo u maštanje nakon Šamalove nadahnute priče o vjetrovima. Nastala je ugodna tišina. Agni je zapalio vatru. Neko su vrijeme svi šutjeli i promatrali vatru kako gori.
Vaju je zapazio da su svi članovi tog društva nekako posebni. Svatko je od njih imao svoju jaku izraženu osobnost. Izgledali su kao hrpa individualaca koja se druži zbog zajedničke ljubavi prema vjetru. Svi su isto tako posjedovali vrlo slične karakteristike. Neke njihove vrline Vaju je već ranije primijetio. Hrabrost, odlučnost, smirenost, usredotočenost i spontanost. Jednom riječju, svi su oni surferi s karakterom, kako bi rekao njihov učitelj. Zatim se sjetio Apsare te upitao kako će to biti fešta za puni mjesec. Pun mjesec ovoga puta pada isti dan kada i solsticij, progovorio je Agni najzad. To je rijetkost, pa će zbog te prigode mnogi naši prijatelji doći čak ovamo u Indoneziju, da to skupa proslavimo. Ljudi obično feštaju na datum kada se netko njima važan rodi, kada umre ili slave neku nacionalnu pobjedu. Neki ratnici isto tako slave. Samo zato što vole slaviti. No jednom ratniku ništa ne znači datum kada se netko rodio ili umro, jer ratnik ne živi u prošlosti. On živi sada. Njemu pobjeda ili poraz ne znači ništa. Svaka pobjeda je nekome i poraz. Svaki poraz za onom drugom jest pobjeda. Zato ratnik nikada ne slavi pobjedu niti tuguje zbog poraza. Ti ratnici po cijelom svijetu slave kada je pun mjesec, jer je on uvijek sadašnja pojava, a posebno vole slaviti ekinociji i solsticiji. Pričao je Agni dok se brinuo o vatri. Zanimljivo. Ali tko su ti ratnici? Već sam od Indre čuo taj izraz. I što je to solsticij? Zainteresirao se Vaju. Ratnici su ljudi koji ovaj svijet percipiraju malo drugačije od ostalih ljudi. Oni prije svega pokušavaju razumjeti zakone svemira i živjeti u skladu s njima. To su inače obični ljudi koji rade ratnička djela, kojih ima mnogo i često su nevidljiva za druge ljude. Stoga je njih teško prepoznati. Postoje brojne knjige i filozofije koje govore o njima. I često takve ljude nazivaju raznim imenima. Ali tek kada zakoračiš na ratnički put, kada naučiš njihove vrline, moći ćeš prepoznati druge ratnike. Samo ratnik prepoznaje ratnika. Znači, ratnici se druže s ratnicima, zaključio je Vaju. Ne mora značiti, nastavio je Agni, a svi su pozorno slušali. Neki se ratnici druže samo sa ratnicima, a neki se druže i sa svima. To uopće nema veze, jer jedan ratnik zna da on nije ništa bolji, pametniji ili da ima više sreće nego običan čovjek. On zna samo da je njegov put drugačiji. Zato ratnici vole slaviti solsticij. To je trenutak kada se sunce nalazi najsjevernije, odnosno najjužnije na nebu. Ovisno koji je solsticij. Svi drevni narodi dobro su poznavali taj događaj, jer je on obilježavao početak, odnosno kraj, jednog zemaljskog ciklusa. Postoje 2 solsticija u jednoj godini. U jednom je taj dan najduži, a u drugom najkraći, ovisno na kojem si dijelu planeta. Taj je trenutak jednak za sve, bez obzira gdje se nalazili. Zato ga ratnici vole. Taj je dan za sve zemljane isti. Vaju su sada bile jasnije neke stvari. Uglavnom, svi su ovi ljudi oko njega definitivno bili ratnici vjetra. Agni je bio veliki putnik i lider. Znao je sa ljudima i svi su ga voljeli. On je taj koji može okupiti ljude iz raznih dijelova svijeta za takav nekakav događaj. Pa je sigurno da će fešta biti svjetska. Pritvi je zatim uzela gitaru i odsvirala neke poznate pjesme. Svi su se ubrzo uključili u pjevanje. Vidjevši da Vaju ne pjeva, Vili mu se pridružio. Evo zašto obožavam windsurfere, rekao mu je Vili i ispričao mu kako je on bio veliki surfer na valovima. Indonezija je za njega bila pravi raj, a otkad je upoznao Indru, počeo je učiti windsurf, jer kako kaže, vjetar je taj koji stvara valove. Windsurferi su tako jednostavni. Znaju se zabavljati i razumiju more, valove i vjetar. A takvih je windsurfera jako malo. Surfanje na valovima je toliko popularno i iskomercijalizirano da je teško naići na zanimljive ljude. Mladi dečki koji glume frajere, šećući se s daskom ispod ruke i odmeravajući djevojke, potpuno su zasjenili prave surfere.
i oni koji imaju taj duh. Danas je jako teško prepoznati windsurfere ratnika. Misliš na wave surfere, oni koji voze valove na daskama bez jedra? Upitao ga je Vaju jer nije bio siguran. Tako je, ta se disciplina zove wave surf. Razlika je u tome što windsurf osim daske ima i to jedro, koje je dodatni teret i često ga moraš sklapati i rasklapati. To mu je, nažalost, ajmo reći, mana. No, s druge strane, wave surferi moraju mnogo plivati da bi došli do valova. Više vremena provode plivajući nego surfajući. Na kraju, sve ima svoje čari, dakako. Pa tako i plivanje jednog windsurfera može biti zanimljivo. A slaganje jedra kod windsurfera također. Tada je Vili nakratko zašutio, te pogledao je ekipu kako se zabavlja. Zašto ne pjevaš? Upitao ga je naizad. Ne znam pjevati, odgovorio je Vaju. Kako to misliš, ne znam pjevati? Možda nisi vrhunski pjevač, ali sigurno znaš pjevati. Svi znaju pjevati, rekao mu je Vili. Da, vjerojatno, ali iskreno, mene je sram. Sram? Začudio se Vili i nasmijao glasno. Svi su se okrenuli, a Vili je ponovio da svi čuju. Našeg prijatelja je sram pjevati. Planula je ekipa u smijeh, tako da je Vajua bilo još više sram. Kada su se umorili od smijanja, Pritvi ga je upitala je li shvatio poantu. Pa nisam baš, odgovorio je Vaju sav posramljen. Pritvi se podlo zasmijala te predložila ostalima. Hajde da ga vežemo za stablo. Hajde. Složili su se i uhvatili Vajua za ruke i noge. Mislio je da se ovi šale, pa se nije previše odupirao. Kad je shvatio da će zaista to učiniti, već je bilo kasno. Čvrsto su mu vezali ruke, te ga za noge konopom objesili za stablo, tako da je visio i s glavom na opačke. Odjednom se našao u čudnoj situaciji. Pomislio je da je to društvo malo previše djetinjasto. Osjećaj srama proizlazi iz osjećaja poniženosti, govorila mu je Pritvi. Samo se umišljen čovjek može osjećati poniženim jer je prije toga vjerovao da je uzvišen. Održala mu je prodiku te naredila drugima. Skinite ga do gola. Svi su se smijali, a Vili je uzeo nož i razrezao mu svu odjeću, te ga skinuo do gola. Vaju nije mogao vjerovati. Pocrvenio je od srama i od toga što mu se sva krv slijevala u glavu. Ovo ti je dobra pozicija u jogi. Možda će ti tako kundalini dospjeti do glave, smijao mu se Vili. Nakon nekoliko minuta što je visio gol, malo se priviknuo na situaciju i sramota je popustila. Mislim da sam shvatio, rekao je s nadom da će ga spustiti. Dobro, onda ćemo te spustiti, rekla je Pritvi. Ali prije nam moraš nešto otpjevati. Recimo neku glupu pjesmicu za malu djecu. Vaju se nasmijao te počeo pjevati. Sretan rođendan ti, sretan rođendan ti. Ekipa se valjala po podu od smijeha, a i Vaju također jer je shvatio igru ludosti. Sjetio se da je to samo vjetar koji pleše kozmički ples. Nakon što su ga spustili, otišao se obući. Vratio se i vidio da su oni zaista ludi. Agni je svirao bubanj, Pritvi gitaru, a ostali su plesali kao da su drogirani nekim ludilom. Da ih je vidio takve prvi put, pomislio bi da su luđaci na dopustu pod utjecajem alkohola. Bilo mu je smiješno, no pridružio se tom ludilu. Tada je i Pritvi uzela bubanj i zajedno su proizveli trans. Vaju nikad prije nije pjevao ni plesao. Kasnije je izjavio da mu je bilo sjajno. Da se osjećao kao dijete. A Pritvi mu je rekla da je pravi razlog zašto su ga golog vezali bio da vide hoće li se uvrijediti.
Bila je to jedna vrsta testa kojim su Agni i Pritvi htjeli vidjeti je li Vaju zaslužio ime koje mu je Indra dodijelio. Vaju se tada iznenadio, jer nije znao da njegovo ime njima nešto znači. A ona mu nije htjela reći što. Nije još vrijeme, rekla mu je. Sljedeće jutro cijela se ekipa zajedno sa Indrom ukrcala u terence te su otišli do vulkana. Tamo ih je čekao još jedan član kojeg su zvali Avan. Iskusan paraglajder i također windsurfer. Volio je windsurf, ali je ipak više volio letjeti jer su ga stigle godine. A letenje zahtijeva mnogo manje fizičke snage od velikih valova. Zato i nije često putovao sa Indrom kao i ostali. Više su ga privlačile planine. Svi su se veselili njegovom dolasku, jer je to značilo da će se mnogo letjeti idućih dana. Iskrcali su velike ruksake u kojima su bili padobrani i natovarili ih na nekoliko magaraca. Popeli su se na vrh vulkana, čiji se prizor ne može opisati riječima. Trebalo im je nekoliko sati da dođu do vrha, no svi su bili u izvrsnoj kondiciji te su to uradili bez problema. Imali su pogled na cijeli otok i sve njegove plaže. Izvadili su svoja krila i poletjeli visoko u nebo. Vaju je letio sa Avanom u tandemu jer je njemu bio prvi put. Bilo ga je strah, ali je znao da je siguran s tim čovjekom zato što su ga svi poštivali kao velikog paraglajdera. Dok su letjeli, Avan mu je objašnjavao kako se upravlja krilom i dao mu svako toliko komande u ruke da se uči upravljati. Protumačio mu je da su ti padobrani, odnosno krila, dizajnirani tako da mogu jedriti na vjetru i nekoliko sati, te se vratiti, odnosno spustiti, ponovo na vrh brda odakle su i poletjeli. Ako uloviš koju termiku, uputio ga je čovjek ptica, kako ga je Vaju nazivao u šali. Ako uloviš koju termiku, možeš se dići visoko i do nekoliko tisuća metara iznad tla. Kada je Avan letio po prvi put sa Indrom, već je bio iskusan letač. Ali ga je Indra naučio kako da pronađe topla strujenja zraka i kako da slijedi intuiciju. Bez intuicije let s visokih planina može biti opasan. Vidiš one ptice kako lete u krug i dižu se u zrak iako ne mašu krilima. Pokazivao mu ih je rukom dok su se približavali njima. Ako slijediš ptice, sigurno nećeš pogriješiti. One točno znaju gdje su termički stupovi. Vjerojatno vide vjetar baš kao i Indra. Kada letim s njim, ne moram gledati ptice. Nasmijao se. Dovoljno je da pratim njega. Preletjeli smo tako cijelu Himalaju. Bilo je to nezamislivo za mene prije nego što sam upoznao tog čudaka. Himalaja je jako opasna. Ali s Indrom se nisam bojao, rekao je Avan te okrenuo svoje jedro u smjeru u kojem su letjeli i orlovi. Ostali su učinili isto. Jedan je orao doletio toliko blizu njih da je Vaju mislio da će ga dotaknuti. Letio je s njima dulje vrijeme. Sasvim novo i uzbuđujuće iskustvo za mladog windsurfera. I Avan je bio zadovoljan sa svojim novim prijateljem. Znao je da ima dobrog suputnika kada su ga i orlovi prihvatili. Nakon nekoliko sati prekrasnog leta spustili su se na tlo. Svi su bili preporođeni jer nisu često letjeli, pa kada bi im se pružila prilika, uživali su maksimalno. Navečer bi im Avan pričao o novim mjestima gdje je letio i o njihovim zemljama. Jedino je on volio mnogo pričati i zabavljati druge svojim dogodovštinama. A kako je stari veseljak imao i poprilično godina, štošta je toga doživio. Ekipa je rado slušala njegove avanture, a još draže im je bilo učestvovati u njima jedreći zrakom i družeći se s vjetrom. Preletjeli su sve obližnje otoke na kojima su našli dobro mjesto za uzlet. Vaju je naizad i sam letio. Bilo ga je strah, ali uz Avana koji ga je pratio svojim krilom,
i dobro navodio, mladi je letač čak uspio sletjeti nazad na vrh brda, odakle je poletio. Svi su se začudili kako je tako brzo savladao tu tehniku. A Avan je tvrdio da je to samo iz razloga što mu je vjetar pomogao. Bilo kako bilo, Vaju se blaženo smješkao i slagao svoj padobran bez komentara. Bližio se pun mjesec i društvo se vratilo na svoju plažu. Za njima je došao i vjetar te pojačao svoj ritam. Svi su se vozili osim Vajua koji je i dalje pokušavao čuti što mu vjetar govori. Kasnije mu je prišao Agni te ga upitao u čemu je problem. Zašto ne vozi? Iskreno da ti kažem, strah me, priznao mu je Vaju. Nije to samo zbog velikih valova, već je to nešto dublje u meni. Pao sam onog dana jer nisam bio koncentriran, razmišljao sam o nečemu. Ali kad sam se utapao ispod onih valova, preplašio sam se i nisam kasnije imao snage da novo pokušam. Osjetio sam isti strah kao i mnogo puta dok sam bio kao ribar bježao od nadolazeće oluje. Ne znam zašto se bojim, iako vjerujem da sam dobro sposoban voziti po takvim valovima. Jednostavno sam se blokirao. Izjadao se Vaju svom prijatelju. Pokušavam čuti što mi vjetar kaže, kao što mi je Indra objasnio. Ali ni to mi ne ide. Agni ga je slušao te podijelio s njim svoje mišljenje. Možda taj strah duboko u tebi živi cijeli život i zadaje ti razne blokade koje nisi bio svjestan, ali je tek sada počeo izlaziti na površinu. Kad se počneš družiti sa Indrom, kada počneš surfati ili meditirati, svašta nešto počinje izlaziti iz tebe. Tijelo se mora riješiti stresa i raznih blokada. Se mora očistiti od nepotrebnih programa. Taj strah je nastao nekada davno, možda u tvojem djetinjstvu ili kasnije nekim iskustvom stvoren. Ali sada on mora umrijeti. Sada strah mora izgorjeti. Jer strah je velika prepreka jednom ratniku, a da ne kažem windsurferu. Većina je ljudi pod utjecajem straha, ali samo se ratnici usuđuju boriti s njim. Zato se i zovu ratnici. No nije strah jedini ratnikov neprijatelj. Takvih izazova ima mnogo. Rješavaju se najčešće jedan po jedan. Svatko ima neke izazove koji su jači od ostalih. Zato i jesmo svi različiti. Očigledno je da je strah kod tebe jedan od najjačih protivnika. Kako da ga pobjedim? Upitao je s nadom Vaju. Ima različitih načina da radiš na tome, ali samo osvješćivanje straha već ga polako ubija. Agni se malo zamislio te mu predložio. Znam ja jedan način na koji ćeš brže postići rezultate. Večeras bi ti ga mogao pokazati. O čemu razgovarate? Upitala je Pritvi i sjela pored njih. O Indrinim učenjima, rekao je Agni. Što ste još naučili od Indre? Pitao je Vaju da malo prebaci temu. Mnogo toga, rekla je Pritvi radosno. Ali mi smo dosta toga znali i prije jer smo putovali, čitali knjige i upoznavali razne ljude i učitelje. Naročito u Indiji. No Indra je praktičan učitelj. Kod njega nema previše filozofije i teorije. On te baci u stvarnost, namjestiti situaciju i točno zna šta ti treba. On postavlja testove. On povlači konce. Nisi ti njega našao, on je tebe našao. Nasmijala se Pritvi i upitala ga. Zašto si ga ti upoznao? Vaju nije bio siguran da je razumio pitanje, ali je pokušao odgovoriti. Otišao sam na putovanje jer sam bio nezadovoljan sa sobom. Moja je sreća bila uvjetovana nekim stvarima, pa sam krenuo u potragu za tom nekakvom bezuvjetnom srećom. Potragu za unutarnjim zadovoljstvom, barem tako mislim. Vjerojatno sam zato upoznao Indru i naučio surfati. Indra me naučio da prihvatim stvari kakve jesu. Upoznao me s vjetrom i izgradio moj karakter. Zamislila se Pritvi. Ako tražiš sreću, naći ćeš je. Ali to će biti samo tvoja interpretacija. Jednom je jedan poznati mudrac rekao da sreća ne leži u tome da radiš ono što voliš, nego da naučiš voljeti ono što radiš. Kao recimo umjetnici.
Oni su sretni i uživaju dok stvaraju svoja djela, a ne kao drugi koji rade da bi poslije uživali. Svi mogu biti umjetnici. Nije bitno što rade, bitno je kako to rade jer svaka je radnja kreacija ovog svemira. Svaka je radnja čista umjetnost. Sve je to samo vjetar koji pleše kozmički ples. Sve je to njegovo umjetničko djelo. I Indra uči upravo to. Kako da uđeš u sadašnji trenutak ili ti samadžu, kako ga on naziva, i vidiš taj kozmički ples. Ljudi na različite načine dožive trenutak, ali nakratko, i nisu toga svjesni. Njihove se misli na trenutak zaustave dok gledaju neki ples, dok slušaju neki ritam, dok mirišu jedan cvijet, dok vode ljubav, ali oni ne vide taj trenutak, jer ga ne znaju promatrati svjesno. Kada se misli zaustave na duže vrijeme, kad osvijestiš taj trenutak, tada možeš živjeti u samadži. Samo ako promatraš trenutak, ali ne razmišljaš o njemu, možeš ga doživjeti jer je on uvijek korak ispred tvojih misli. Zato je Indra izvrstan učitelj. Praktičan je i služi se različitim tehnikama poput windsurfa da te ubaci u taj trenutak, u tu stvarnost, da iskusiš intenzitet postojanja. Proživjeti ovaj život intenzivno, pa čak i onda kada ništa ne radiš, to je njegovo učenje. Rekla bih da je to savršen život, ali Indra kaže da je takav život jednostavno drugačiji, jer na kraju krajeva sve je samo jedno, sve je to kozmički ples. Jeste li uspjeli vidjeti vjetar? Upitao ih je Vaju. Nismo, odgovorio je Agni. Indra nas je naučio kako da slušajući uđemo u sadašnjost. Kako da uđemo u trans. Kako da promatramo kozmički ples. Ali nismo nikada vidjeli vjetar. Niti nam je Indra mnogo govorio o tome. Rekao nam je samo da neki ratnici imaju tu sposobnost da vide vjetar. Da vide sve onako kako zaista jest. I da se percepcija vida tim ljudima potpuno promijeni. Ali to nije toliko bitno, kako kaže on. Neki ljudi čak nemaju oči ili su slijepi. Neki ne mogu hodati ili su gluhi. Bitno je znati da je sve to samo jedno. Da si ti to i da to zaista spoznaš. Zato je meditacija majka svih tehnika. Meditaciju svi mogu prakticirati. Svatko može promatrati svoje misli dok one ne nestanu. Tada ljudi otkriju ono što doista jesu. Tada oni dožive samadžu. To što jest sada, odnosno nikada nije bilo, niti će biti. Već je upravo sada. Zato možeš spoznati to što jesi, jer onda vidiš taj trenutak. Agni i Pritvi su zatim otišli, a Vaju je dugo ostao na plaži da razmišlja o svemu tome. Navečer je cijela ekipa skupila drva pomoću kojih je Agni zapalio veliku vatru. Sjeli su u krug, a on se smjestio pored Vajua da mu objasni što se događa. Mene je Indra učio o vatri. Počeo mu je govoriti dok su gledali u vatru kako gori. Ja sam oduvijek osjećao nešto prema tom elementu. Ali tek me Indra inicirao u njeno učenje. Uz vatru možeš mnogo naučiti, baš kao i uz vjetar. Ja sam je naučio slušati, osjećati je, plesati njezin ples i ona mi je za uzvrat pružila mnogo raznovrsnih iskustva. Indra me kroz windsurf naučio i o vjetru, jer je vjetar taj koji daje snagu jednoj vatri. On joj određuje smjer i bez njega, odnosno zraka, ona zapravo i ne može gorjeti. Puno sam naučio o vjetru, ali se moje učenje odnosilo na vatru. Jednom je Indra izveo ritual s logorskom vatrom i bubnjevima, te me inicirao u učitelja vatre. Sada sam ja taj majstor koji kroz ples vatre dovodi ljude do sadašnjeg trenutka. Da bi obični ljudi gledali vatru kako pleše, pomožu nam bubnjevi koji staraju trans. Gotovo svi ljudi dok promatraju plamen tog elementa osjećaju njenu moć. Njihove se misli umire, baš kao i dok promatraju more, rijeku ili oblake. U tim se trenucima njihove baterije napune. Mozak troši previše energije na svoje misli, a da bi doživjeli samadžu, treba nam mnogo takve energije. No vjetar i vatra mogu pružiti više od toga. Na trenutak je zastao te ga upitao. Jesi li spreman da se suočiš sa svojim strahom? Jesam, odgovorio je odlučno.
Znao je da bilo kakav drugi odgovor nije bio prihvatljiv. Izvrsno, jer ćemo poslije hodati po vatri. Vaju se naježio od straha čim je to čuo. Njegova su se stopala već počela znojiti samo od pomisli da će dotaknuti žar. Ono što moraš učiniti jest sljedeće, protumačio mu je Agni. Meditiraj pored vatre. Promatraj kako je lagani vjetar oblikuje. Pričaj s njom. Jesi li se ikad molio u životu? Nisam, odnosno jesam. Samo onda kada me bilo strah. Priznao je sjetivši se Himalaje. Dobro, sada se moli vatri. Moli se da te prihvati i da izgori tvoje strahove. I sjeti se da ste ti i ona jedno. Vaju je znao da mu ne preostaje drugo nego da posluša Agnija. Zagledao se u vatru i počeo moliti, ne vjerujući još da će to zaista učiniti. Vatra je gorjela nekoliko sati. Meditiralo se u tišini. Kada je plamen nestao i ostao samo žar, Agni je od žara napravio puteljak kuda će ljudi hodati. Uzeo je svoj bubanj i zasvirao ritam vatre. Pritvi je također zabubnjala. Ostali su se digli na noge i slušajući ritam upadali u trans. Preko vrućeg žara prvi je prešao majstor, a zatim i ostali, jedan po jedan. Došao je red na Vajua. Stajao je ispred nekoliko metara duge žeravice. I on je bio u transu. Njegov strah, adrenalin, ritam bubnjava i euforija natjerali su ga da napravi prvi korak. Raširio je ruke i lagano zakoračio u svijet čuda. Sve misli su mu utihnule i svi osjećaji nestali. Samo je svijest bila prisutna i svjedočila intenzivnom trenutku koji kao da je trajao beskonačno. Nekoliko nježnih koraka i stigao je do kraja žeravice. S druge strane dočekao ga je Agnijev zagrljaj. Misli su mu se vratile. Bio je sretan, zbunjen, očaran i bez komentara. Noge su ga ipak pekle, na što mu je Agni rekao da se to njegovi strahovi prže. Te večeri svatko je prešao preko vatre nekoliko puta, dok se žar nije ohladio. Vaju nije stigao ni razmisliti i proživiti što je doživio sinoć, jer mu se još jedno veliko i teško iskustvo dogodilo odmah idućeg dana. Povišena temperatura i bolovi napali su njegovo tijelo. Vrlo brzo je svima bilo jasno da je Vaju obolio od malarije. Ležao je cijeli dan u krevetu i čekao milost. Indra je otišao po starog šamana koji bi mu mogao pomoći, a asistentica je starom šamanu bila je Pritvi koja je njegovala Vajua poput rođene majke. Pripremali su neke napitke od biljaka i davali mu da pije. Njegovo je stanje bilo poprilično loše. Prijatelji su ga posjećivali i tješili, ali zabrinutost na njegovu licu bila je opravdana. Nekoliko je dana ležao i trpio bolove. Jedva da je i govorio. Je li istina da ljudi često umiru od malarije? Upitao je konačno zabrinutim glasom. Je, istina je. Odgovorila mu je Pritvi. Ovi prirodni lijekovi katkad izliječe, ali katkad i ne. Nitko od nas nema moderne lijekove, a da bi došli do njih, prošlo bi mnogo vremena koje ti nemaš. Nije ga baš utješila odgovorom. Ne moraš se bojati smrti. Govorila mu je dok je mokrom krpom brisala znoj s njegovog lica i hladila ga. Nema svrhe bojati se nečega što je neizbježno. Smrt dođe kad tad i nema nikakve razlike u tome hoćeš li umriti danas ili za 100 godina. Neka smrt odluči kada će to biti. Svaki je dan jednako dobar za umriti. Vaju je slušao o smrti i primijetio da se ne boji previše. Možda ju je prihvatio jer je naučio prihvaćati, ili su doista njegovi strahovi izgorjeli u onoj vatri. Smrt je samo prijelazna faza iz jednog oblika u drugi. Dodala je Pritvi.
baš kao kad kapljica kiše ispari na suncu i kad se iznova pretvori u oblak. Vaju se nasmiješio osjetivši se starca sa Himalaje. Nije imao snage da je pita je li ga upoznala, odnosno odakle zna za priču o oblaku. Već je osmijehom samo dao do znanja da razumije što mu govori. Kako mu se kritično stanje nije promijenilo, šaman je odlučio napraviti čaj od nekih posebnih biljaka. Bile su to opasne biljke, ali nije bilo drugog izbora. Čim je Vaju popio čudesan lijek, utonuo je u dubok san. Spavao je satima, znojio se i jecao od boli. Sanjao je pustinju. Sanjao je da šeta pustinjom po najvećoj vrućini. Jedva se kretao. Začuo je neku muziku te ispred sebe ugledao apsaru, potpuno golu kako pleše sa zmijom oko vrata. Pao je na koljena i nije mogao doći do nje. Vjetar je dignuo pustinjsku prašinu u zrak i napravio veliki vrtlog oko njih. Odjednom se pojavio Indra na velikom bijelom slonu. Držao je neki štap u ruci. Nebo se zacrnilo. Pijesak se pretvorio u more i Vaju se odjednom borio sa olujom. Apsara i Indra na bijelome slonu lebdjeli su iznad valova. Čuo se snažan ritam bubnjeva. Potom je crni oblak ispustio munju prema Indri. A on je ispružio svoj štap i preusmjerio munju u Vajua. Pogođen gromom, Vaju se probudio sav mokar i zadihan. Laknulo mu je kada je shvatio da je sve to bio samo san. No bubnjevi su se zaista čuli i Vaju se digao da pogleda što se to događa. Njegovo se stanje znatno promijenilo. Nije osjećao nikakve bolove osim, naravno, umora, jer je bio iscrpljen. Vjerojatno ga je onaj čudesan napitak izliječio. Izašao je iz svoje kolibe da vidi što propušta. Ritam bubnjeva dolazio je iz šume. Oko velikog stabla bilo je mnogo ljudi. Logorska vatra u sredini oko koje su ljudi plesali bila je centar pažnje. Na prijestolju je moćno stajao drveni totem kao ponosni čuvar ceremonije. Po strance su bubnjari udarali u velike bubnjeve i stvarali kolektivni trans. Ritam koji je vodio Indra pozivao je vjetar, ali to je znalo samo nekoliko prisutnih. Neki su ljudi imali obojena tijela, lica, a neki su nosili i maske. Prava plemenska fešta koja je ličila na neki ludi karneval. Agni je vrtio svoj vatreni štap, a Indra je zatim prepustio bubanj drugima te sa strane promatrao događaj. Svi su bili sretni kada su uvidjeli da je Vaju dobro. Pun mjesec obasjavao je plesače kroz krošnje velikih stabala. Tada je Vaju uočio nešto poznato. Pored vatre plesala je i apsara. Nije mogao vjerovati da je opet vidi. Promatrao je njen savršen ples. Bila je prekrasna. Njeno je tijelo bilo išarano nekakvim bojama što ju je još više uljepšavalo. Kad ga je i ona ugledala, došla je do njega, zagrlila ga i poljubila. Šapnula mu je u uho samo jedno. Došla sam ti reći da i ja tebe volim. Vaju je bio presretan. Prošlo je mnogo vremena otkako je posljednji put bio sa apsarom. Dosta se toga promijenilo. Zapravo, on se promijenio.
U trenutak mu je kroz misli prošao sav njegov put. Ispričao je Apsari ukratko što je sve doživio, a ona je slušala sa velikom pažnjom. Odjednom je osjetio da ga netko promatra. Bio je to Indrin pogled i djelovao je jako čudno. Najzad je rekao Apsari da je umoran i da se ide odmoriti jer će se i onako sutra vidjeti. Legao je u svoj krevet i tek što je pomislio na nju, ona se pojavila na njegovim vratima. Rekla mu je kako sutra ne postoji. Skinula se i zatvorila vrata. Vodili su ljubav cijelu noć uz neiscrpan ritam moćnih bubnjeva. Snažan nalet vjetra otvorio je vrata kolibe i naglo probudio Vaju. Rekao mu je da se digne jer je Apsara otišla. Prvi put je čuo vjetar, ali mu se nije svidjelo ono što mu govori. Pogledao je pored sebe i vidio da nema Apsare. Znao je da nešto nije u redu. Izašao je van i vidio kako se grane tresu od snažnog vjetra. Potrčao je do plaže i tamo ugledao najteži prizor koji je ikada vidio. Cijela njegova ekipa windsurfera stajala je pored mora i gledala u razbijenu Apsarinu dasku. Izašla je na more prije svih. Nitko nije bio s njom. Nije bila sposobna voziti na tako jakom vjetru i tako velikim valovima, ali je ipak otišla. Njeno tijelo nisu pronašli. Vjerojatno ga je uzelo more. Vaju je pao na koljena. Gledao u valove i nije mogao vjerovati. Zašto je to učinila? Zašto je to učinila? Zašto je to učinila? Zašto je to učinila? Neprestano je govorio plačući. Valjda je tako htjela otići. Konačno mu je odgovorila Pritvi žalosno. Ali zašto? Ljutio se Vaju iz očaja. Pritvi ga je pogledala s dozom čuđenja. Zatim je pogledala sve oko sebe, te joj je palo na pamet da Vaju možda nije znao za neke Apsarine tajne. A što? Nije ti rekla? Pitala ga je Pritvi, a svi su se iznenadili. Rekla mi što? Začudio se i Vaju. Apsara je bolovala od srčane bolesti. Liječnici su joj rekli da joj ne preostaje mnogo vremena. Svi su to znali. Zato nikada nije dopustila nikome da joj se približi. Vjerojatno joj se kraj previše približio, pa je valjda htjela okončati svoje iščekivanje i zaroniti u smrt na način koji je ona odabrala. Vaju je slušao Pritvi i probao provjerovati u njezinu priču. Malo je rekapitulirao događaje i bilo mu je sve jasno. Apsara mu je o tome govorila indirektno, kada mu je spominjala da je sve prolazno. Sada mu je bilo jasno zašto je otišla od njega prvi put. Nije se htjela vezivati. Pogledom je tražio Indru, ali on je stajao dalje od svih gledajući u more. Vjerojatno tebi nije rekla jer je s tobom imala nešto više. Zaključila je Pritvi. Valjda nije htjela razbiti vašu romantičnu ljubav. Da si to znao, tko zna kako bi to prihvatio. Možda nisi bio spreman to prihvatiti, ali ja vjerujem da sada jesi. Rekla mu je Pritvi i zagrlila ga. Stari je šaman također došao na plažu i nešto izrekao. A Vili je razumio malo njihov jezik, pa je preveo. Njezina je duša sada na velikom stablu i tamo će čekati da se nanovo rodi. Taj dan nitko nije surfao. Otišli su s plaže, a jedino je Vaju ostao nepomično promatrati valove. Kada mu se Indra na posljedku pridružio, uhvatio ga je nekontrolirani bijes. Naglo se ustao i udario svog učitelja šakom u bradu. Ti si kriv! Ne znam kako, ali ti si kriv! Indra je zatim potpuno mirno, ali snažno zamahnuo rukom. Udario je Vajua i ovaj se srušio.
Zašto mi nisi rekao? Zašto to nisi spriječio? Uvijek dođeš na plažu prije svih, a sada, kad je trebalo, nije te bilo. Ironično je na koljenima izgovarao riječ kroz plać. Ljutnja ti neće pomoći, rekao mu je Indra. Kroz ljutnju se gubi ogromna količina energije i samo postaješ slabiji. Što će mi pomoći? Razumijevanje, odgovorio je Indra. Što se tu ima razumjeti? I dalje se ljutio Vaju. Apsara je bila strašan ratnik. Nije se nikada bojala preuzeti stvari u svoje ruke. A ti, pogledaj se. Bojiš se običnih valova. Cmizdriš tu kao dijete kada mu uzmu igračku. Misliš da si poseban na ovome svijetu. Misliš da će te život maziti i da se takve stvari ne mogu tebi dogoditi. Takve se stvari događaju svakodnevno. Ljudi gube svoje voljene, boluju od nekakve bolesti, tuguju zbog nekog razloga. Isto tako, svakog trenutka se netko veseli. Nekome se rodi dijete. Netko vodi ljubav. Na ovome svijetu sreće i tuge ima u izobilju. Ratnik to zna. Svjestan je toga i zato on svaki trenutak ima razloga da bude sretan ili tužan. On odlučuje kako će se osjećati, a ne dopušta emocijama ili nekakvim mentalnim programima da određuju njegovo stanje. Ratnik zna da što god da se dogodilo u ovom svemiru, dogodilo se njemu. I zna da je upravo sve to on kreirao. Sve je to samo kozmički ples prolaznosti. A sada tuguj i ne stvaraj od toga tragediju. Indra je otišao i pustio Vajua da u miru tuguje. Spustila se noć. Vaju je na plaži i dalje razmišljao o svemu i bilo mu je teško sve to prihvatiti. Indra je okupio cijelu ekipu i rekao da kreću dalje. Zatim je otišao do plaže pronaći Vajua koji je noć proveo uz more. Idemo, Vaju. Ostali su već spremni. Krećemo za Atlantik. Vaju ga je pogledao i malo se zamislio. Možda je vrijeme da otiđe kući, ali kao da nije bio siguran u to. Pogledao je u smjeru vjetra i čuo njegov glas. Ja ostajem, rekao je svom učitelju. Indra je kimnuo glavom kako on to obično radi kada nešto odobri. Znao je da Vaju sada razgovara s vjetrom. S velikog stabla gledao je Makaru kako punim jedrima plovi prema zapadu. Njegovi su prijatelji otišli. Ostao je sam, no to ga nije zabrinjavalo. Ako je Apsarina duša među ovim granama, kako vjeruju domoroci, odlučio je biti uz nju. Čak si je od bambusa i palminih grana napravio kućicu na tom stablu. Danima je plakao i tugovao. Ponovo se našao u situaciji u kojoj je bio prije nego li je krenuo na ovo putovanje. Prožimala ga je tuga, samo je ovoga puta nešto bilo drugačije. Nije imao nikakva pitanja. Nije razmišljao o ničemu, već je dopustio tuzi da odradi svoje, kako mu je Indra i savjetovao. Znao je da će ona proći, jer je sve prolazno i samo je prolaznost vječna. Tjedni su se redali, a on je cijelo vrijeme zurio u valove s tog stabla. Kada je isplakao sve suze, kada ga je tuga napustila, vratile su mu se misli. Prisjetio se čitavog svog života od malena i svakojakih situacija koje čak bio zaboravio. Svaki put kad je bio tužan, kad je bio ljut, kada se bojao i kada je plakao. Sve te teške trenutke koje je doživljavao
i sve osjećaje koji su ga u tim trenucima opsjedali. Puno je energije izgubio kroz te događaje, no sada, proživljavajući sve to iznova s razumijevanjem i većom sviješću, kao da je na neki način povratio izgubljenu energiju. Ti događaji nisu imali više nikakvu snagu. Sjetio se i svih lijepih životnih trenutaka, a posebno ovog putovanja. Sjetio se slike oluje koje mu je Tara naslikala. Kao da je znala. Njenog učitelja joge koji se onaj dan pojavio, kao da ga je netko poslao. Starca s Himalaje i njegove priče o oluji i njezinim elementima, te kako se morao izgubiti u planinama da bi ga našao. Apsare, Indre i svih njihovih učenika. Intenzivne Indije koje mu je složila paket baš kako mu je Tarin učitelj rekao. Ljepote otoka Indijskog oceana i nezaboravno putovanje Makarom. Naučio je surfati, roniti, letjeti i svašta nešto, pa je sve u svemu ovo putovanje bila najveća avantura u njegovom životu do tada. Svega se to detaljno prisjećao kao da gleda film ili slike nekog albuma. Kada je završio s tim, osjećao se mnogo bolje. Izašao je na plažu da pogleda jedan od najljepših prizora koje je ova zemaljska kugla mogla priuštiti. Palme, bijeli pijesak i valovi. Bio je potpuno sam, ali osjećao je prisutnost nekoga tko ga promatra kroz neku nevidljivu dimenziju. Možda je to vjetar, pomislio je. Ali u svakom slučaju nije se osjećao usamljeno. Potom je iz nekog razloga odlučio meditirati. Sjeo je ispod banjanovih grana, baš kao i Buda, i prepustio se mislima. Njegovo se stanje promijenilo. Danju bi meditirao ispod stabla, a noću bi spavao na njemu. Hranu koju su mu tu i tamo donosili domoroci nije više ni jeo. Misli su mu dolazile sve rjeđe i na kraju su potpuno nestale. Mir je zavladao cijelim njegovim tijelom, no on je i dalje meditirao jer nije imao nikakvu ideju o bilo čemu drugome. Sve dok jednoga dana nije zapuhao jak vjetar. Cijelo se stablo njihalo od njegove snage. Puhao je toliko snažno da bi natjeralo i samog Budu da izađe iz meditacije. Vaju je napokon otvorio oči i ugledao sasvim novi svijet. Njegova se percepcija promijenila. Sve što su mu dotad govorili, sada je iskusio. Sve je postalo jedno. Doživio je samadžu. Spustio se na plažu i prvi put ugledao vjetar. Njegov je pogled bio spokojan. Ispod palme čekali su ga daska i jedro koje mu je Indra ostavio. Valovi su bili ogromni. Neko je vrijeme promatrao vjetar, te najzad uzeo svoju opremu i krenuo u valove. Više nije bilo sumnje, straha. Znao je da je spreman i da ga vjetar čeka. Odvozio je najbolju vožnju ikada.